Ne znam, za to znam da je nađen jedan prekrasan mozaik na području Salone, gdje je trebalo raditi skupa sa grad Solin, trebao raditi jedan interpretativni prostor upravo za potrebe Salone i Solina. No, međutim, evo, konzervatori su trenutno stali, odnosno istraživat će tu prekrasan prostor i mislim da će biti kako treba. Što se tiče izdavanja dozvola na takvim lokalitetima, uistinu se protivim izdavanju bilo kakvih dozvola tamo gdje konzervatori ne daju zeleno svjetlo da se može izdati dozvola, a oni najbolje znaju kao struka što uistinu može, a što ne može proći kroz pojedini lokalitet. Ministra se izvijestila da zbog opravdanih razloga, a to je nažalost potres u Zagrebu koji vrvi kulturnom baštinom i potres na Banovini iziskuje jako puno financijskih sredstava iz resornog ministarstva kulture i da ćemo vjerojatno za ovaj segment, odnosno za ovu godinu, dok se taj segment ne riješi, morati se malo strpiti, da nastavimo dalje s pripremama projektne dokumentacije koju smo uistinu, evo, po ovom izvještaju zakotrljali. Dogovorili smo da ćemo odraditi što brže, vjerojatno već idući tjedan, sastanak sa Hrvatskim cestama i sa resornim ministarstvom Hrvatskih cesta, s ministarstvom kulture, općina Cista Provo i Splitsko-dalmatinska županija. Naime, po već izrađenoj projektnoj dokumentaciji potrebno je izmjestiti jedan dio državne ceste kako bi lokalitet se mogao definirati samostalno kao lokalitet, a da ga ne presjeca prometnica.